Dobar večer, dobrodošli u treći dnevnik. Nakon jučerašnje vijesti da je planirana likvidacija zaštićenog svjedoka u slučaju Cvijan Radić, odvjetnici osumnjičenih danas su negirali umješanost njihovih klijenata. Policija ozbiljno provjerava dobivene informacije. Branitelji osumnjičenih negiraju bilo kakvu povezanost njihovih klijenata sa pokušajem identifikacije ili likvidacije zaštićenog svjedoka. Nas uopće ne interesuje koji je svjedok, taj zaštićeni. Niti ni znamo ko je. Ni znamo koja je njegova porodica. Ni to znaju naši klijenti koji su u pritvoru. Također tvrde da se vodi medijski pritisak na njih i njihove klijente. Nas, petorca advokata, smo svi bivše sudije i tužioci. Ljudi legalisti i koji samo znamo za zakon i primjenu zakona. Mi smo ljudi koje treba pustiti na miru da pripremamo odbranu, jer smatramo da se radi neosnovanim optužbama. Policija smatra da informacije koje ima nisu za podcjenjivanje i sve provjerava. To su informacije vrlo ozbiljnog karaktera i radi se intenzivno na tim informacijama, o čemu će javnost blagovremeno biti obaviještena. Podsjećamo, Cvijan Radić, srpski povratnik u Bihać, je brutalno ubijen 1997. godine, svezan za betonski blok i bačen u Crno jezero kod Bosanske Krupe.